Poštovani gledatelji, pred vama su najnovije Kroinfo vijesti. Predstavnici Hrvatskog nacionalnog vijeća održali su radni sastanak u Ministarstvu prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja. Teme sastanka su bile nedostajući udžbenici na jezicima nacionalnih manjina i određivanje prioriteta za njihovo tiskanje. Prema dogovoru i planu, najprije će se pristupiti izradi još tri udžbenika koji nedostaju za osnovnu školu, potom izradi udžbeničnih dodataka za predmete koji su od značaja za hrvatsku nacionalnu manjinu i na kraju autorskih udžbenika. Razgovaralo se i o mogućnosti izrade elektroničkih verzija srednjoškolskih udžbenika. Koncert vokalnog ansambla Muzika Viva iz Sombora održan je sinoć u Savremenoj galeriji u Subotici. Muzika Viva je amaterski ansambl koji njeguje raznovrstan program svetovne i duhovne glazbe za glasove, a kapela i uz instrumentalnu pratnju. Na repertuaru smo imali priliku čuti dijela od Johana Sebastijana Baha, Bardoša, Tajčevića, klapske pjesme, gospel te izvedbe modernih pjesama. Na koncertu se predstavila i Aleksandra Pletikosić, sopran solo. Gošća koncerta je bila i Nensi Borozan, priznata autorka dalmatinskih klapskih pjesama i voditeljica klapa. Ovom prigodom upitali smo voditeljicu zbora Maritu Topić da nam predstavi ansambl i repertoar. Vokalni ansambl Muzika Viva iz Sombora postoji 15 godina. Osnovan je kao dečji hor, pa kasnije kada su devojke odrastale, postao je devojački, sad je ženski hor, a ponekad nam se priključi dva muška člana. Inače, ima nas desetak, nekad po koje i više. Na repertoaru imamo veoma raznovrsne kompozicije od Baha, Galusa, Bardoša, i tako dalje, obrada nekih narodnih pesama i obrada pop kompozicija i gospela. Veoma raznolik program. U Subotici do sad nismo nastupali zaista često, nastupili smo pre 2 godine na jednom božićnom koncertu što su organizovali Nemci, udruženje Nemaca, i ovo je jedan, zapravo prvi naš samostalni nastup u Subotici. Baš nam je drago što je ovde u ovom prostoru Savremene galerije Subotica i u ovoj palati. Kako je glasačka mašina usvojila izmjene zakona o poljoprivrednom zemljištu i poticajima, još nam je jasnije da su nove izmjene zakona loše za obiteljska gospodarstva u korist pravnih osoba i tajkuna. Izmjene zakona o poljoprivrednom zemljištu bit će još štetnije ukoliko se ne uključe predstavnici poljoprivrednika u donošenje odluka o davanju na korištenje poljoprivrednog zemljišta koje donosi nadležno tijelo jedinice lokalne samouprave u suglasnost ministarstva, izjavio je jučer Miroslav Kiš, predsjednik Upravnog odbora Asocijacije poljoprivrednika, nakon održane sjednice. Za 2015. godinu subvencije na državnu zemlju su ukinute, sa 100 hektara smanjeno je na maksimalnih 20 hektara izdvajanje u biljnoj proizvodnji i pored toga je dug prema poljoprivrednicima ostao za više od 9,5 milijardi dinara. S obavezama u stočarstvu taj dug je znatno veći i treba biti isplaćen u naredna 3 mjeseca 2016. godine. Zato su novim izmjenama zakona o poticajima u poljoprivredi omogućena smanjenja poticaja. I zato opravdano sumnjam u stručnost i sposobnost sadašnje momčadi resornog ministarstva da može provesti nove izmjene zakona i time uspore napuštanje seoskih područja. Izašao je novi dvobroj glasnika Pučke kasine 1878. kojeg objavljuje spomenuta Hrvatska udruga iz Subotice. List na 24 stranice donosi tekstove iz područja kulture te sporta. Urednik je Zlatko Mučalov. Nakladničko vijeće novinsko-izdavačke ustanove Hrvatska riječ poziva književne autore koji pišu na hrvatskom jeziku ili nekom od njegovih dijalekata da šalju rukopise radi objavljivanja u nakladničkoj djelatnosti NIU Hrvatska riječ za 2016. godinu. Rukopise će razmatrati članovi nakladničkog vijeća ove ustanove. E-mail adresa za slanje rukopisa je naklada@hrvatskariec.rs. Bilo je ovo sve za danas u Kroinfo vijestima. Hvala na pozornosti.